Istihara, pogled u budućnost. Među najčuvenijim vještinama islamskog svijeta u prošlosti, pa i danas, zasigurno je istihara. Njeni se izbori napajaju iz kuranskih sadržaja, pa nije ni čudo što je stoljećima smatrana draguljem islamskih tajnih učenja. Gotovo da nema niti jednog uglednog autora u svijetu koji se bavi istraživanjem fascinantnih sadržaja, bogate riznice tajnih znanja i vještina islama, a da u svom dijelu nije pažnju posvetio istihari. Moglo bi se reći jednostavnom načinu da se u nevolji, nedoumici ili na raspeću života saznaju odgovori na pitanja od bitne, najčešće životne važnosti. To i nije čudo, jer su i same evlije, prijatelji Allaha, kao i uticajna islamska ulema, još od vremena poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem pa sve do današnjih dana, istiharu smatrali draguljem u bogatoj ostavštini moćnih i djelotvornih tajnih znanja islamskog nasljeđa. Osim toga, nije slučajno da mnogi istraživači i autori u svojoj oblasti smatraju da istihara predstavlja izuzetni domet duhovnih moći islama. Domet koji je nemoguće uspoređivati jer zapravo u svijetu nema sličnih primjera. Istihara je prema mnogima pogled u događaje budućnosti i svojevrsno zavirivanje u ljudsku sudbinu. Istihara namaz, obraćanje Bogu putem kuranskih molitvi, je beskorisan za neuke i nepobožne. On zahtijeva određen, vrlo strog i precizan protokol. Od iskrenog nauma, nijeta, uzimanja abdesta, klanjanja, pa sve do određenih konkretnih postupaka i učenja. Istihara ne podnosi nikakvu improvizaciju, niti olahku prihvatanje cjelokupnog ceremonijala. Za nju su preduslovi pomirenost, vjerska odanost i strpljenje. Pa i pored toga istihara se može više puta strpljivo ponavljati kako bi se ostvario željeni cilj i usno dobio odgovor na svoje dileme ili pitanje. Koje su sve mogućnosti istihare? Na ovo pitanje teško je odgovoriti. Postoji sijaset različitih tvrdnji i mišljenja o tome. Zbog toga ćemo se osloniti na ona koja su u praksi bezbroj puta potvrđena i koja su dosad minulih stoljeća odolivala mnogim provjerama. Prema onome što je stoljećima savjetovala ulema, neko ko želi učiti istihare namaz sa željom da sazna šta će se dogoditi i kako će se okončati neka važna stvar ili kako će se okončati neki ozbiljan tek započetih poslova, hoće li biti uspješan i unosan i da li će se neka ljubav završiti brakom, hoće li neki sudski spor završiti pozitivno i tako dalje, potrebno je da se strogo pridržava sljedećih uputa. Navečer, prije nego što legnete, neophodno je da uzmete abdest i obavi klanjanje namaza od 9 rekata. Za vrijeme klanjanja prvog rekijata potrebno je nakon Fatihe 3 puta da proučite kuransku suru Kafirun, 109. sura. Tokom drugog rekijata nakon Fatihe potrebno je 3 puta da proučite suru Ihlas, 112. sura. Kada završite sa molitvenim obredom, potrebno je leći okrenuvši lice prema kibli, te tiho proučiti sljedeću dovu. Ja Rabel Azim, ti koji stižeš do svakoga koji čini dovu, otkrij mi skrivenu stvar, ti znaš šta je kod mene, a ja ne znam tvoje božanske atribute. Ja Rabi, ako znaš da je ovaj posao pogodan i sretan za mene, onda mi ga donesi i onda mi ga olakšaj, i to mi pokaži u mom snu kao bijelo ili zeleno ili kao tekuću vodu. Ako pak znaš da ovaj posao nije dobar za mene, drži ga daleko od mene i mene daleko od njega. I daj mi Bože strpljenja i to mi u mom snu pokaži kao crno ili u obliku dima. Ja Rabi, ti si iznad svih stvari. Potom, tonući je u san, sve dok je svjestan svoje budnosti, potrebno je nastaviti sa učenjem Salatu selam,
Tu noć u snu pokazat će nam se ono što smo željeli i tražili i dobit ćemo odgovor da li je to što smo započeli dobro ili loše i hoće li nam donijeti uspjeh ili ne. Ako tokom prve noći u snu ne dobijemo jasan i pouzdan znak i odgovor na postavljeno pitanje, sigurno smo načinili neki propust. Zbog toga se istihara treba ponoviti drugu ili treću noć, sve dok ne dobijemo pozitivan ili negativan odgovor. Tekst preuzet iz knjige Tajni, autora Ahmeta Bosnića, bosnić.com, obrada trećadimenzija.com.